Stigli smo do sporta. Prije par sati održan je sastanak vodstva Dubrovačkog saveza športova i gradonačelnika Mata Frankovića. Detalje zna Davor Lopin. Davore, koje su bile teme sastanka i mogu li klubovi očekivati povećanje financija? Lijep pozdrav Danijela tebi i svim gledateljima Dubrovačke televizije. Tema je da kako bila financiranje dubrovačkih klubova, Dubrovačkog saveza športova. Sa mnom je čelni čovjek, gospodin Maro Kapović. Dobar dan. Dobar dan, lijep pozdrav svim gledateljima Dubrovačke televizije. Evo, kao što sam rekao, tema je svakako bilo financiranje klubova, financiranje u budućnosti. Jeste li vi zadovoljni sa sastankom i što su zapravo sve ostale teme bile? Pa, zadovoljni smo u onom obimu što nam je gradonačelnik stvarno obećao da će nakon ovih prvih 6 mjeseci gdje smo dobijali sufinanciranje plaća trenera i dio sredstava za redoviti rad nastaviti se, što je izuzetno dobro jer klubovi su praktički ovise o tome, znamo da sponzora nema. Ono što nam je također obećano je da ćemo, ko što je rečeno, da se očekuje rebalans proračuna krajem 9. mjeseca, znači skoro 10. kad se vidi kako će biti sezona. Ukoliko sezona bude bolja i bude stvarno bolje punjenje proračuna, da se klubovi mogu nadati još jednom dijelu dodatnih sredstava. Tu bi prvenstveno se odnosilo na ono sufinanciranje troškova odlazaka na takmičenja u Hrvatskoj, a možda i nešto u inozemstvu. Kakvi su dojmovi sad iz klubova? Evo, već smo mogli čuti iz košarke da jesu i oni također zadovoljni. Međutim, sve se pitaju što će to biti za 3 mjeseca i hoće li zapravo ta rebalans uspjeti? Što se može dogoditi ova 3 mjeseca? Pa, naravno da smo svi u jednom iščekivanju. Na sreću, više manje, dosta je sezona završena, tako da sad kroz ova 2 mjeseca nema toliko velikih troškova. Ono što stalno ističemo je da ovih zadnjih godinu i pol dana od COVID situacije nema sponzora, praktički stvarno nema. Ovisni smo sredstvima i dotacijama iz grada Dubrovnika i klubovi ipak optimistično gledaju na kraj ljeta. Nadamo se svi dobro turističkoj sezoni, nadamo se donekle punjenje ovog proračuna, jer u 9. mjesecu će krenuti takmičenja dvoranskim sportovima i svim ostalim. Prema tome, vjerujemo da ćemo kroz 10. mjesec uz zadržavanje ovih postojećih apanaža koje dobijamo od grada Dubrovnika dobiti tu još jednu financijsku injekciju kako bi izgurali ovu godinu, ovu sezonu i već tad počeo naravno pregovore za proračun 2022. Izuzev ovih lijepih sportskih uspjeha u ovoj sezoni, što se tiče klubova, znamo da je bilo nekako negativnih posljedica, prvenstveno za ženski odbojkaški klub Novu Mokošicu. Što je zapravo bilo s njima? Je li bilo još dodatnih klubova koji su tražili od vas dodatna sredstva ili jednostavno pomoć? Pa moram priznati da su se klubovi dosta dobro snašli s ovim, jer jednostavno su se pripremili za takvu sezonu, pazili su svi na troškove, žensku odbojku pomažemo stvarno koliko možemo. Problem više se tu javlja u samoorganizacijskom dijelu gdje vi praktički u nekim klubovima imate možda jednog ili dva čovjeka koji guraju taj klub. Jako teško je danas i naći same uprave koje će pomoći klubovima, ali mi kod Dubrovačkog saveza športova smo stvarno imali sluha, i evo to stvarno potvrđujem i dan danas imamo za sve klubove pomoći, nekad čak i samo savjetom, nekad i nekakvim pronalaskom eventualno sponzora, a i dijelom sredstava koje dobijemo od grada Dubrovnika. I samo za kraj kratko pitanje, možete li potvrditi ili demantirati što se tiče rukometnog kluba Hrvatske mladeži Dubrovnik, što je s njihovim financijama, jesu li financije stopirane? Znači, što se tiče rukometnog kluba Hrvatske mladeži Dubrovnik, zadnja 2 mjeseca im nisu isplaćena sredstva. Naime, mi čekamo rješenje i naravno županijsko uprave da o njihovoj novoj skupštini, čekamo jedan novi sastanak s njima da vidimo u kojem će se smjeru kretati, a izvezano za cijelo pokretanje određenih postupaka i mi smo dobili određena traženja, dokumentacija od nadležnih institucija. Prema tome, ja vjerujem da će se možda kroz ovaj mjesec ta situacija iskristalizirati. Ponavljam, sredstva nisu uskraćena, ona su samo trenutno obustavljena. Ukoliko se sve to riješi u pozitivnom smislu, sredstva će biti isplaćena. Hvala vam puno. Hvala i vama. Evo, čuli smo, nastavljaju se svakako plaće trenerima, očekuje se rebalans u 9. mjesecu, nadamo se lijepim vijestima za dubrovačke klubove, prvenstveno za dubrovačke sportaše u narednim mjesecima, dakako u novoj sezoni. Hvala Davore i tebi i tvome gostu.